su nametnute VTB banci čiji smo mi klijent, gdje smo mi imali dva kredita o veličini otprilike 90 milijuna eura koji su nam u jednom trenutku postali nedostupni i da tada je došlo do blokade računa i svih tih, ajmo reći, situacija koje su bile vrlo neugodne, negativne, međutim, uspjeli smo sad na kraju krajeva to sve prebroditi. Od kuda dolazi novac? Novac dolazi od, mi smo se dakle zadužili na međunarodnom financijskom tržištu, što je u ovako velikim poduzećima kao što smo ili grupama zapravo sasvim normalno iz razloga što u Hrvatskoj jednostavno ne postoje niti programi, niti financijske institucije koje su voljne tako nešto financirati, dakle dolazi izvana, iz inozemstva. Konkretno od kud? Pa ja ne bih govorio sad od konkretno, dakle to je poslovni ovaj dio našeg redovne djelatnosti, međutim, radi se o kreditnim institucijama koje djeluju na međunarodnom financijskom tržištu. Ali hoćete li onda moći, jeste li financijski sposobni da onda sad to vraćate sve, što imate ugovoreno, što slijedi u Brodosplitu, možete nam ne otkriti neki novi ugovor, trenutno na čemu Brodosplit radi? Da, vjerujte mi da strane financijske institucije ne bi dale pozajmicu da nisu duboko snimile dakle, naše poslovanje, naše mogućnosti, naše resurse. Mi imamo već dva broda koja su u fazi gradnje, koja je privremeno bila zastala, koje ćemo nastaviti naravno graditi. Imamo neke ugovore, nažalost, dva ugovora smo izgubili zbog ove situacije i to ugovore za koje smo tražili jamstva još krajem 2021. godine, gdje nam, nažalost, tada vlada nije dala jamstva koje su bila preduvjet za ovaj aktiviranje tih ugovora, odnosno za osnaživanje. Međutim, u međuvremenu smo ugovorili još jedan veliki projekt, do sada najveći uopće u hrvatskoj brodogradnji. Nešto se o tome već pisalo, nadam se da će to stvarno i zaživjeti do kraja, tako da imamo perspektivu, imamo već sada određenih ugovorenih poslova. Financiranje je tu ključ. Rekao sam, u Hrvatskoj nažalost ne postoje programi, a niti financijske institucije, dakle banke su nezainteresirane za to i jedino što mi možemo poduzeti, to smo poduzeli kao i ranije, dakle da se financiramo iz inozemstva. Naravno, pod kojim uvjetima, to je ono što je bitno, obično ako kad su tvrtke pritisnute u zid, onda ni uvjeti nisu baš onako kakvi bi vi poželjeli, jesu li na koncu bili povoljni. Pa isto u pravu, ti uvjeti uvijek mogu biti bolji, međutim imate, kao što ste sami naglasili, situacije gdje ste u prilici ili potrebi kalkulirati koliko je to provedivo i izvedivo. Dakle, mi smo s ovim financiranjem zadovoljni. Zadovoljni smo kako je to sve išlo. Naravno, dugo je to trajalo, to ne ide preko noći. I vjerujem da je postojao interes u Hrvatskoj. Mi bi bili zapravo i puno sretniji, dakle, da se takvi poslovi, takve transakcije dešavaju sa našim bankama, sa našim financijskim institucijama i da oni u krajnjoj liniji zarade taj svoj interes, dakle kamate i naknade, međutim, tako je kako je. Dakle, mi imamo situaciju s kojom se nosimo, vjerujemo da će nam to dati jedan novi zamah u budućim mjesecima i godinama i nastojat ćemo dakle, da Brodosplit i dalje bude ono što je dakle, godinama i stotinama, 100 godina, dakle, koliko postoji, je bio najveće hrvatsko brodogradilište. I u zadnjih, dakle, od 2016. Brodosplit posluje pozitivno. Dakle, mi imamo, to prati, zna, dakle, u Brodosplitu preko 50 milijuna akumulirane dobiti koju nismo podigli. I cijelo to poslovanje, dakle, od restrukturiranja je bilo dobro. Međutim, ovo što se desilo je viša sila posljedica nakon COVID-a i ovaj ukrajinski sukob, da sad ne ponavljam. Rezultat je, dakle, da smo se našli u teškoćama, iz kojih vjerujem da ćemo do kraja izaći vrlo brzo. Možete nam reći? Jeste uspjeli sačuvati zaposlene? Je li došlo možda do gubitka zaposlene? Onih koji ima onako u toj djelatnosti nije lako naći stručnje? Pa, tako je posljedica, dakle, tih teškoća, jedna od posljedica je i gubitak, odnosno fluktuacija zaposlenih. Naravno, svi imaju, danas je takva situacija da imaju priliku naći neko drugo radno mjesto, međutim, mi smo jezgru sačuvali i vjerujemo da će sa ovim aktivacijom ovih projekata koji sam spomenuo, koji su već u Splitu, da će se jedan dio sigurno i vratiti, a bit će i novih zapošljavanja. Koliko danas imate zaposlenih i koji je to ugovor koji ste rekli da je najveći ipak izgradnja nekog broda u Hrvatskoj što ste sad nam najavili? Pa mi u cijeloj grupi imamo sad trenutno preko 2000 zaposlenih. Dakle, govorim za cijelu div grupu. U Brodosplitu trenutno su dva broda već u fazi gradnje, međutim ovaj koji sam spomenuo, to je brod za tvrtku Storylines, dakle to se već može malo i proguglati. To je brod Narativ će mu biti ime i on je, vrijednost otprilike naših radova je blizu 700 milijuna eura, što je vrlo velika brojka, malo ko se zapravo
nama, da tako kažem, kad pojašnjavamo taj projekt, malo ko nas shvaća ozbiljno, međutim to je, može se čak pronaći kod te tvrtke, dakle da je ugovor sklopljen, međutim to zahtjeva niz još radnji za osiguranje financiranja, što se nadam da ćemo uspjeti. Da li u Hrvatskoj ili vani ili na bilo koji način, međutim to je nešto što se nadamo da će biti jednog dana ponos hrvatske brodogradnje i hrvatskog gospodarstva i hrvatskog izvoza u krajnjoj liniji.